gospodo, drage brođanke i brođani, dragi gradonačelniče, predsjedniče vijeća, izaslanici, gospodine župane, dame i gospodo. Gradonačelnik je u svom govoru završio recima o slobodi. Vječna tema, uvijek zanimljiva, posebno u ovo doba. Sloboda, kažu, nije Božje sjeme pa da ti se samo da, niti zakladnica pročitana abecednim redom, za slobodu se treba izboriti. Mi smo zadnje dvije godine gledali u prostoru slobode kako se u nju olako zagire. Razlog, danas epidemija, sutra nešto drugo, ali olako odricanje od slobode nije dobro. I kao narod, kao nacija, kao zajednica moramo razlikovati red, poredak, slobodu, anarhiju. U tome se prepoznaju uređene, sređene zajednice koje su se u stanju nositi sa izazovima, ali zadržati prisadnost, zadržati pamet, zadržati svijest o tome što ti je interes. Mala država, kada se veliki tuku, rekao bi Maček, mali narodi, Vlatko Maček. Mali narodi, kad se veliki tuku, idu pod stol. To je ušlo u povijest, međutim, rijetko analizirano. Ja se ne slažem u potpunosti s tom poslovicom, jer mislim da pod stol idu ljudi koji ne žele vidjeti ništa, da možeš zatvoriti oči. Pod stol idu pijance, neki ljudi koji su pretjerali sa opijatima, ljudi koji su izgubili svijest, ali definitivno, kada se veliki tuku, doslovno ili metaforički tuku, mali se odluče od stola. Idu sa strane da im bude oštri pogled, ne tancuju po stolu, ne plešu, naravno pesme i popevke po stolu. Mala nacija, kao što je naša nacija, 4 miliona ljudi u Hrvatskoj i još par pola u Bosni i Hercegovini, to nemamo nikad zaboraviti, ne zato što je to Hrvatska, jer to nije Hrvatska, ali ta veza je vrlo jaka, je nacija koja mora gledati svoj posao i svoj interes. Biti svjesna što želi, kako to ostvariti, drugima biti na usluzi, kao i oni nama, ne pakosna, ne prijetvorna, ne sa nekakvom figom u džepu, ali isto tako spremna u trenutku kada je nacionalni interes ugrožen svim mogućim mirnim, diplomatskim, verbalnim sredstvima ostvariti svoj interes. Šta je naš interes? Vaš interes su europski fondovi. To je vaš interes. To je nešto što je opjevano u desetencima i svim drugim izraženim i ritmičkim formama u Hrvatskoj, europski fondovi. I šta nas u stvari još veže kao naciju, europski fondovi i nogometna reprezentacija. To je malo. A ja, Boga mi, u zadnje vrijeme dalje od toga baš i ne vidim. Nogometna reprezentacija se podrazumijeva. Ali to je isto tako ljudska djelatnost u kojoj postoje usponi i padovi. Europski fondovi, evo, vi ste uspješni. Uspješni ste u usporedbi sa onih više stotina jedinica lokalne samouprave koji su slabiji od vas. Vi ste, kao što rekao, ste treći. Znači, stotine su slabiji od vas. Tko je ispred vas, nije bitno. Međutim, kakvi smo mi u usporedbi sa drugima i sa svijetom, sa Europom, sa državama koje su ušle u Europsku uniju nešto prije nas i koje su sve redom uspješnije u tom poslu, u toj raboti, nego što smo to mi. E, to mene zanima. I zanima mi još nešto. Mislim da bi nas sve to trebalo zanimati. Koliko je to stvarna dobit? Koliko mi stvarno od toga, da prostite, inkasiramo? I s čim se to uspoređuje? Vi se morate boriti za svaki euro koji vam stoji na raspolaganju, država se mora boriti za svaki euro koji vam stoji na raspolaganju i taj napor mora biti centraliziran da bi pomogao vama. On ne može biti spontan, on ne može biti neorganiziran, ne može biti kaotičan, on mora biti, pa i po cijenu korupcije koju vidimo da ima, mora biti centraliziran. I mi smo u tom naporu, kao što brojke govore, još uvijek na dnu. Ali kada bismo se zaista propeli i dali sve od sebe, što je to za nas? Koliko tu ima? Dakle, Hrvatska godišnje ubere 5 milijardi kuna više nego što uplati. Kuna, ne eura. Od toga novac za poljoprivredu i praktički socijala
dobro došla, ali u stvari jedna prelazna etapa u našem historijskom razvoju, kako su nekako govorili, prema nekom boljem, bogatijem društvu, kad nam europski fondovi neće ni trebati. To će značiti da smo tada postali bogati. Dakle, kad maknemo tu europsku poljoprivrednu socijalu, koju Hrvatsku nije učinila i neće učiniti, kao što nije učinila ni jednu drugu europsku državu poljoprivrednom velesilom, nego samo zaustaviti i usporiti neke neminovne procese, ostalo nam je manje od 3 milijarde kuna, ne eura, kuna, plus, koliko je vaš proračun, 500 milijuna kuna, to je dobar proračun, ali vi ste mali grad, 50.000 ljudi, bilo je 59. Dakle, 6 brodskih proračuna, ili čak manje od toga, ne 6 splitskih proračuna, je hrvatska bilanca, to je naš plus.